Ovo je sedmi nastavak mini tečaja o Google spreadsheetu. U ovom nastavku ćemo sad malo više popričati o funkcijama koje smo vidjeli u prethodnom nastavku. Dakle, opet ću otvoriti datoteku koju sam kreirao prošli put. To je tečaj video 5. To je bilo to. Ono što možete vidjeti u ovom sad trenutku je da sam ja ovaj svoj korisničko sučelje prebacio na hrvatski jezik. Dakle, ovdje sad piše, ne piše više new, nego piše novo, ovdje piše moj disk, ne piše my disk, piše mape, datoteke i tako dalje. To sam napravio čisto zato jer kasnije će postati jasno zašto je to tako. Zašto je to tako bolje. Uglavnom, sad sam otvorio potpuno ovu datoteku koju sam kreirao u prethodnom koraku. I ono što vam sad želim pokazati je to da vam spreadsheet nudi vrlo korisnu, vrlo, vrlo pametnu pomoć vezanu za unos, za korištenje nekakvih funkcija. Ponovno ćemo se baviti ovom funkcijom koja sumira. Dakle, u trenutku kad ja stisnem ovdje jednako i počnem i utipkam prvo slovo, on će mi odmah ovdje ponuditi popis svih funkcija, ugrađenih funkcija koje počinju sa slovom S. S tim da mi za ovu prvu funkciju iz popisa odmah kaže čemu ona služi. Ovo tu izračuna nekakav sinus kutnog kuta izražen radijanima, nije bitno, to je nekakva matematika. Uglavnom, sad ću ja nastaviti dalje kucati, dakle S, U, M, i on mi ovdje kaže ova funkcija sum zbroj niza brojeva ili ćelija. To je ono što ova funkcija radi. Dakle, on mi ovdje jako, jako puno pomogao. Dakle, ja ovdje već sad vidim čemu ta funkcija služi. Ok, i sad kad ja otvorim ovu zagradu, on će mi onda dati pomoć koja je vezana za tu konkretnu funkciju. Dakle, on će sad ovdje reći funkcija sum ima ovdje nekakav način korištenja. Dakle, ovdje upišeš ime funkcije, otvoriš obmu zagradu i napišeš vrijednost jedna, vrijednost druga, vrijednost tra, i tako dalje. A ovdje, u ovom ovdje, navodi primjer kako se to može koristiti. U ovom ovdje konkretnom primjeru, ova funkcija sumira sve ćelije od ćelije A2 do A100 i na to još doda vrijednost 101. To je ono što ona konkretno radi. I sad ovdje se vidi nekakav tekstualni opis te funkcije i parametre koje se toj funkciji zadaju. Sažetak znači opis funkcije, ponovo ono isto što smo vidjeli prije, vraća zbroj niza brojeva ili ćelija. I vrijednost 1, ovo je prvi broj ili raspon za zbrajanje. Vidjeli smo da se raspon zadaje na ovaj ovdje način. Ovo ovdje. Znači ime prve ćelije, dvije točke, ime zadnje ćelije. I ovdje piše vrijednost 2, izborno, znači ovo možemo ili ne moramo unositi, to znači izborno i u biti vidjet će ove ugnate zagrade ovakve, znači da je da ta vrijednost je opcionalna. Znači ovdje možemo navesti dodatne brojeve ili raspone koje želimo dodati u tu nekakvu ukupnu sumu. I to je to. E sad, ako želimo nešto dodatno saznati o funkciji sum, kliknemo na ovaj dolji link. To će nas otvoriti na stranice pomoći I sad on ovdje, nažalost, navodi to da ove stranice trenutno nisu dostupne na našem jeziku, na hrvatskom konkretno. I međutim, ovdje, ako znamo engleski, onda ćemo ovdje moći vidjeti malo opsežnije upute i nekakve primjere, kao što možemo vidjeti ovdje, kako se ta sve funkcija može koristiti, nekakve dodatne napomene i tako dalje, kao i neke, recimo, see also, su nekakve dodatne funkcije koje su isto korisne, koje možemo koristiti, koje su vezane za ovo. Ok, to je to. Ajmo sad pogledati recimo neku sum funkciju, već znamo kako se koristi, ajmo pogledati neku drugu funkciju. Sad sam pritisnuo, konkretno sam upio tipku escape, da izađem iz čeme zato što ne želim unijest vrijednosti sum. Ajmo pogledati, on je ovdje meni predložio kad sam kliknuo na ovu sum, predložio mi recimo funkciju multiply. Jednako, i sad počnem tipkati m, u, l, multiply, evo. Multiply, dakle šta ona radi? Umnožak dvaju brojeva. Ona radi umnožak dvaju brojeva. Ok. Znači, sad sam stisnuo mum, otvorim obmu zagradu, sekundu, multiply, ja mogu kliknuti na tu funkciju da ne tipkam skroz do kraja, on mi automatski dovrši taj tekst. Dakle, ajmo vidjeti to još naput, dakle, jednako, mul, i sad umjesto da tipkam multiply do kraja, ja ću samo kliknuti na ovo ovdje. I sad mi on kaže ovdje, znači, ova funkcija prima dva parametra, parametar 1, pa ide zarez, pa im ide parametar 2. Odnosno faktor 1, faktor 2, ti parametri zove. Dakle, ovo je prvi broj koji treba pomnožiti, a ovaj drugi broj s kojim to želimo pomnožiti. Pa ćemo sad ovdje unijesti konkretno 2,3. Izatvorit ćemo zagradu i izaći ćemo iz te ćelije. Dakle, kliknut ću ovdje negdje niže. I on će sad ovdje izračunati, dakle, vrijednost umnoška, ovdje možemo pogledati gore,
Znači, 2 puta 3 je očito jednako 6. Mislim, ovo je sad neka trivialna funkcija, ovo smo mogli napisati drugačije, mogli smo napisati samo jednako 2, zvjezdica 3 i dobit ćemo 6, ne? Dakle, ovo dvoje je jednako. Sad ja kliknem ovdje, gledajte ovdje konkretno. Gledajte ovdje dok ja ovo kliknem. Dakle, ovdje piše multiple, ovdje piše 2 plus 3. Ovo je ista stvar. Ono što sam želio samo demonstrirati, kako mi sprečit olakšava i objašnjava mi kako se neka funkcija može koristiti, ne? Evo, sad ćemo ovo obrisati jer nam nije više bitno. Uglavnom, ovim sam sad dovršio ovaj kratki nastavak i nadam se da ćete sad skužiti kako se možete sami sebi pomoći. Poanta je ta da funkcija tih ima užasno puno i u ovom kratkom tečaju sigurno neće moći proći kroz sve i neće prolaziti kroz njih. Ne? Ok, ovim smo dakle završili ovaj kratki nastavak.